Evanđelje po Mateju, 6. poglavlje. Pazite da svoju milostinju ne dajete pred ljudima kako bi vas oni vidjeli, inače nećete imati plaće kod Oca svojega koji je na nebesima. Kada dakle daješ milostinju, ne trubi pred sobom, kao što to čine licemjeri u sinagogama i na ulicama da bi ih ljudi slavili. Zaista, kažem vam, primili su svoju plaću. A ti, kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što ti čini desnica, da tvoja milostinja bude u tajnosti. I Otac tvoj, koji vidi u tajnosti, sam će ti uzvratiti javno. I kad moliš, ne budi kao licemjeri. Oni vole moliti stojeći u sinagogama i na uglovima ulica, da se pokažu ljudima. Zaista, kažem vam, primili su svoju plaću. A ti, kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata svoja i pomoli se Ocu svojemu koji je u tajnosti. I Otac tvoj, koji vidi u tajnosti, uzvratit će ti javno. A kad molite, ne ponavljajte jedno te isto, kao pogani. Oni naime misle da će s mnoštva riječi svojih biti uslišani. Stoga, ne nalikujte na njih, da zna Otac vaš što vam treba i prije no što ga zamolite. Vi dakle molite ovako: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i oprosti nam duge naše, kako i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego izbavi nas od zla. Jer tvoje je kraljevstvo i sila i slava uvijeke. Amen. Jer ako vi oprostite ljudima prijestupe njihove, oprostit će i vama Otac vaš nebeski. Ako li ne oprostite ljudima prijestupe njihove, ni Otac vaš neće oprostiti prijestupe vaše. A kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri. Oni naime izobličuju lica svoja da pokažu ljudima kako poste. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. A ti, kad postiš, namaži glavu svoju i umij lice svoje, da ne pokažeš ljudima kako postiš, nego Ocu svojemu koji je u tajnosti. I Otac tvoj, koji vidi u tajnosti, uzvratit će ti javno. Ne zgrčite sebi blago na zemlji, gdje moljac i hrđa nagrizaju i gdje tati potkapaju i kradu. Već zgrčite sebi blago na nebu, gdje ni moljac ni hrđa ne nagrizaju i gdje tati ne potkapaju niti kradu. Jer gdje vam je blago, ondje će vam biti i srce. Svjetiljka tijelu je oko. Ako ti je dakle oko bistro, sve će ti tijelo svjetlo biti. No ako ti je oko zlo, sve će ti tijelo tamno biti. Ako je dakle svjetlo, što je u tebi tama, kolike li tame. Nitko ne može služiti dvojici gospodara, jer ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će se jednoga držati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zbog toga vam kažem, ne brinite se za svoj život, što ćete jesti i što ćete piti, ni za tijelo svoje, u što ćete se odjenuti. Nije li život više od jela i tijelo od ruha? Pogledajte ptice nebeske. Ne siju niti žanju, niti sabiru u žitnice, a vaših Otac nebeski hrani. Niste li vi mnogo vrijedniji od njih? A tko od vas, brinući se, može stasu svojemu dodati jedan lakat? I za ruho, što se brinete? Promotrite ljiljane poljske kako rastu, ne muče se niti predu. A kaže vam, ni Salomon se u svoj slavi svojoj ne zaogrnu kao jedan od njih. Pa ako travu poljsku, koja danas jest, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, neće li još više vas, malovjerni? Ne brinite se dakle govoreći, što ćemo jesti, ili što ćemo piti, ili čime ćemo se zaogrnuti, jer sve to traže pogani, da zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Već tražite najprije kraljevstvo Božje i pravednost njegovu, a ovo će vam se sve nadodati. Ne budite dakle zabrinuti za sutra, jer sutra će se brinuti za svoje.
Dosta je svakomu danu zloće njegove.